Bračni par Cook svoju je poslovnu pustolovinu započeo davne 1963. u jednoj od sobica u svom stanu. Tamo su izrađivali vodilice za žice, igle i katetere, a njihov se proizvod smatrao jednim od najkvalitetnijih u branši. Nije trebalo dugo da pokrenu pravu kompaniju i prošire se na ostala medicinska polja. Kako je rasla potražnja, tako se kompanija proširila u grupu, a gospođa Cook postala je jedna od najbogatijih i najutjecajnijih žena na svijetu. A jedan od najutjecajnijih obrtnika u Sisku, ali i Hrvatskoj, je autor unikatne bube koja je obišla svijet. Ova buba je nastala pod radnim naslovom Ti nisi normalan. Naime, to su riječi moje majke. Željko Vrbanus na sreću nije nimalo prolupao, već je stvorio umjetničko remek djelo. Evo 200 i nešto sati, najprije pozlate. Nakon toga, mislim još 50, nisam zbrajao 50-60 sati, da bi polijepio 5000 Swarovski kristalića. Sve to napravljeno je kako bi buba osvanula u novom ruhu za posebnu prigodu. Izlaganje na Essen Motor Show u prosincu ove godine. Dolazak zime za vlasnike vozila znači dodatnu opremu i oprezniju vožnju. Kako biste se u potpunosti zaštitili, u Croatia osiguranju preporučuju i kasko osiguranje koje pokriva sve rizike koji mogu prouzročiti štetu na vozilu, u slučaju da ste sami krivi za nastalu štetu ili je počinjena mimo vaše volje. Ukoliko vam je cijena punog kaska previsoka, u ponudi su modeli djelomično kaska od već nekoliko stotina kuna. Mini kasko namijenjeno je vozačima koji su sigurni u svoje vozačke sposobnosti, ali se žele osigurati od prirodnih nepogoda, dok kod Flexi kaska sami birate rizik koji želite osigurati, poput sudara, požara, krađe ili drugog rizika iz ponude. Uz brojne mogućnosti bonusa za vozače, jedino u Croatia osiguranju odobravaju popust od 30% na premiju kaska vlasnicima koji prvi puta osiguravaju vozilo, a u odnosu na druge osiguravatelje kod krađe vozila isplaćuje se puni, a ne umanjeni iznos štete. Kasko osiguranje vozila moguće je ugovoriti u sklopu obrtničkog paketa osiguranja po iznimno povoljnim uvjetima. Dodatno smo do kraja godine za obrtnike pripremili novogodišnji popust za kasko osiguranje novih Opel vozila i to uz najnižu premijsku stopu. Ne čekajte zadnji trenutak da se pripremite za lošije vremenske uvjete. Nazovite već danas i doznajte više o mogućnostima osiguranja. Kako bi se vaša poduzetnička priča našla i u našoj emisiji, dovoljno je posjetiti stranice programa Obrtnik i partner. Radujemo se vašim prijedlozima. Do iduće emisije, lijep pozdrav!